U sjeni rata na Bliskom istoku i teme politizacije skorog obilježavanja dana sjećanja na žrtvu Vukovara prolaze vijesti vezane za političke stranke koje se manje više sve spremaju za izborni ciklus. Neslužbeno s velikom sigurnošću postignut je dogovor kako će parlamentarni izbori biti u travnju iduće godine. U tom ozračju nije nevažna vijest da su dvije lokalne SDP-ove organizacije iz Zeline i Dugog rata gotovo kompletno prešle socijaldemokratima, što govori o novom raslojavanju ljevice prije izbora. U studiju na ovu temu pozdravljam Nikšu Vukasa, saborskog zastupnika socijaldemokrata i tajnika stranke. Dobrodošli. Dobar dan i vama i pozdrav gledateljicama i gledateljima. Dakle, koliko je članova SDP-a, dakle lokalne organizacije iz Dugog rata i dijela članova i članstva iz Svetog Ivana Zeline prešlo u vašu stranku? Je li razlog što su te dvije organizacije SDP-ovom odlukom vodstva, dakle Peđe Grbina, naprasno raspuštene? Pa ovako, organizacija Dugi rat nije raspuštena i organizacija Dugi rat je na svom općinskom odboru donijela odluku da cijela organizacija želi pristupiti socijaldemokratima, a organizacija u Zelini je bila raspuštena i oni su sami izrazili želju da žele ići gdje. Žele ići, oni su ostali socijaldemokrati, žele ići gdje se okuplja, jer kao što dobro znate, lijevo biračko tijelo želi okupljanje, želi zajedništvo, želi slogu, jer jedino okupljanjem se može sutra parirati HDZ-u. Ako se ljevica rascijepi, to ide svakako na favor HDZ-u i prema tome što je tu bitno. Nije tu sad bitno koliko je to članova, je li 10, je li 5, je li 20. Bitno je da su ti ljudi vidjeli na drugoj strani u socijaldemokrata da je to stranka koja je spremna okupiti. Ušli smo u savez naša Hrvatska sa Hrvatskom seljačkom strankom, sa laboristima. Sada ćemo u subotu predstaviti jednu novu osobu, jednu novu politiku. To će isto biti jedno iznenađenje. Znači, s jedne strane imamo socijaldemokrate koji okupljaju, koji će dalje okupljati i koji će ponuditi kvalitetnu alternativu i koji će se prije svega baviti ozbiljnom politikom i vraćanjem sadržaja u politiku. Jer ako se vratimo samo na puke brojeve, je li to 2, je li to 5, nama je svaki član dragocjen. Znači, u današnje vrijeme kada mladi ljudi gube volju za politiku, kada općenito osobe ne žele ući u nijednu političku stranku, kada sam dobiješ na neki način jedan mail da cjelokupna organizacija želi preći u socijaldemokrate, znači da smo na dobrom putu i da radimo dobar posao. Što je bio trigger? Pa gledajte, bio je trigger okupljanje. Vidjeli su jednostavno i našega predsjednika stranke Davorka Vidovića, koji je ozbiljan političar, koji je 40 godina u politici. Vidjeli su jednu ozbiljnost i vidjeli su da jednostavno sa jedne strane se stvara jedan dobar savez naša Hrvatska, koji je tek na početku stvaranja i koji će ponuditi kvalitetnu alternativu za lijevo biračko tijelo. Dobro, jesu to možda spavači? Gledajte, ne bi, vidite, kad nemaš politike, kad nemaš sadržaje, kakvo je to omalovažavanje članova, ljudi spavači? Koji su to spavači? Ljudi su jednostavno izabrali između nerada i raspuštanja ili okupljanja rada i vizije za budućnost. Ima tu još puno organizacija koje se javljaju. Biti će tu još puno iznenađenja. Nisu to samo Dugi rat i Zelina, ali ono što je najbitnije je da članovi moje bivše stranke i građani prepoznaju da se u savezu naša Hrvatska rađa nešto dobro što bi moglo sutra ponuditi jednu dobru stvar za Hrvatsku. Dobro, dugo ste u politici. Načelno, koliko je pragmatično prije izbornog ciklusa raspuštati lokalne ogranke, organizacije? Politički stručnjaci tvrde da je to zapravo pucanje u vlastite noge. Slično je prošla, mislim, i zagrebačka organizacija stalno u turbulencijama. Ne mislim ovo sad da se isključivo odnosi na SDP, ali inače za stranke, evo, prije izbornog ciklusa raspuštati ogranke. Pa gledajte, mi u socijaldemokratima cijenimo svakoga člana i svaki član nam je prebitan. Prema tome, sada kada s jedne strane jedino okupljanjem, inkluzivnošću, otvaranjem vrata možemo na neki način dobiti ljude, ako im ponudite nešto kvalitetno,
pričati od raspuštanjima i svađanju, mislim da je to deplasirano. Sigurno da je to pucano u koljeno i netko se bavi raspuštanjem i svađama, a netko se bavi okupljanjem i ozbiljnom politikom. A sami će građani procijeniti na čiju će se stranu, kojoj će strani dati povjerenje. Zašto socijaldemokrati vaši u anketama nikako ne prelaze prag? Doslovno, neću reći, imate loš rejting, ne mičete se praktički ni gore ni dole. Je li to realnost ili mislite da puno bolje stojite nego što se to prikazuje? Gledajte, ona politička opcija koja prije svega napravi kvalitetu, koja ponudi kvalitetan sadržaj, koja ponudi nove, dobre i kvalitetne ljude, ne opterećuje se momentalnim rejtingom. Pravi rejting će biti na izborima, o rejtingu možemo pričati dan nakon izbora, a sada kada bi ja vama išao vući paralele što su pojedine rejting agencije objavljivale par dana prije izbora, onda bi ušli jednu temu u kojoj ne bi bilo kraja. Vašu stranku kolege neke u Saboru ne smatraju oporbom HDZ-u, što više vide vas kao potencijalnog HDZ-ovog partnera nakon izbora. Uostalom, koliko znam, niste sudjelovali u saborskoj gromoglasnoj buci kada je premijer iznosio vladino godišnje izvješće. Ajmo se vratiti na početak. Kada poslušate sve govore našeg predsjednika stranke Davorka Vidovića, vidit ćete da su to govori on je najžešći kritičar HDZ-a. I kad bi dobro secirali njegove govore u Saboru zadnjih 5-6 mjeseci, vidjeli bi da njegovi govori su dubinski, da su pokazali na sve suštinske probleme Hrvatske, klijentelizma, korupcije i HDZ-ovog upravljanja. Prema tome, mi smo najkritičniji kritičari HDZ-a. Međutim, šta vam se dogodi? Taj sadržaj se izgubi. U čemu? Lupanje po klupama. Pa kakva je to sad situacija da ćemo doći u Sabor i lupat palicama, premijer iznosi izvještaj i onda šta, ljudi će reći, pa pogledajte, ovaj iznosi neko izvještaj o radu godinu dana, ovi lupaju po klupama. Socijaldemokrati nisu ta opcija koja će lupati po klupama, ali ćemo biti veliki kritičari HDZ-a, ponudit ćemo sve što HDZ ne radi dobro da bi ova zemlja sutra bolje živjela, a kažem vam, pogledajte malo rad socijaldemokrata i pogledajte govore našega predsjednika koji predstavlja našu stranku socijaldemokrata, pa ćete vidjeti ko je najveći kritičar HDZ-a. Konkretno, gdje su se socijaldemokrati pozicionirali, dakle, uoči izbornog ciklusa? Ja sam u najavi rekao navodno postignut, kažem opet navodno, dogovor da će parlamentarni izbori biti tijekom mjeseca travnja. Naravno, bit će ih kad se raspusti Sabor i kad se raspišu. Pa vidite, iduća godina je automatski izborna godina. Hoće li izbori biti u 4. mjesecu ili će biti u 7. ili 9. to je manje bitno. Činjenica da socijaldemokrati okupljaju, činjenica da su socijaldemokrati u Savezu Naša Hrvatska sklopili koaliciju sa Hrvatskom seljačkom strankom, sa laboristima. Biti će tu još novih ljudi koje ćemo vam predstaviti, biti će tu još puno iznenađenja. Ali dobro, sad kad ste rekli, i Savez Naša Hrvatska ponudit će na političkoj sceni prije svega ozbiljnu politiku, sadržaj politiku i ono za što ćemo se zalagati, da vratimo Hrvatsku ustavne kategorije i da vratimo parlamentarni sustav koji se izgubio u ovom kancelarskom sustavu koji je doveo do toga da je Hrvatska praktički potonula u korupciji, u nepotizmu, u klijentelizmu i prema tome mislim da je ovo zadnji čas da vratimo vrijednosti i sadržaj politiku. Da, rekli ste da ste otvoreni za suradnju, da su dobro došli svi oni koji se mogu naravno uklopiti u ovaj vaš program. Spomenuli ste našu Hrvatsku savez, u njemu ponovit ću HSS laburisti, no ima pojedinaca ili stranaka koje priželjkujete? Rekli ste sutra će biti predstavljeno novo ime. Konkretan ću biti, jesu li napredovali, stali ili prekinuti ili nastavljeni pregovori sa gospodinom Vanđelićem? Pa gledajte, ja sam vam rekao da će, što se tiče Saveza Naša Hrvatska koje čine ove tri stranke, da će biti puno iznenađenja. Ne mogu vam sada davati nikakve ekskluzive, ali u narednom vremenu ćete pratiti akcije Saveza Naša Hrvatska i vidit ćete da ono sve što sam tu kod vas i razgovarao možda prije 7-8 mjeseci, da se polako događa, kao što će se dogoditi ovo što smo mi predvidjeli u budućnosti. Dakle, ostaje otvoreno za gospodina Vanđelića. Pa ja sam vam rekao da nećemo sada to ništa komentirati. Imamo sutra predstavljanje jedne vrlo bitne politike, jedne nove osobe. To će isto biti jedna... Bila u politici ili je prvi put? To će biti jedna lijepa vijest. Neću vam sada ništa o tome govoriti. To ćete vidjeti sutra, ali hoću vam samo reći da Savez Naša Hrvatska se širi.
da okuplja i da sigurno što će sadržajno i kvalitetno ponuditi jedan kvalitetan program za rješavanje svih ovih problema nagomilanih u Hrvatskoj, a ti problemi se ne mogu riješiti lupetanjem po klupama, jer ako se vratimo na sitni populizam, idemo na ruku HDZ-u. Ja bih mogao reći s druge strane da nisu socijaldemokrati nikakvi prikriveni favoriti HDZ-a, nego da im vjetar u leđa davaju ovi neozbiljni ljudi koji lupanjem po klupama, populizmom i nesadržajem u politici u prvi plan stave sebe, a kvalitetne politike jednostavno ne mogu doći do izražaja. Ako može rečenica dvije brzo na tri pitanja, kakav je vaš stav prema politizaciji danas sjećanja u Vukovaru? Ma jako loše, to je nakon 32 godine, 18.11. je dan sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje. I ako sam se išta nadao, nisam se nikad nadao da će bilo koja politička stranka to uzeti za svoj predizborni politički program, i to je jednostavno katastrofa, nije dobro podjele i mislim da ovo jednostavno nije trebalo Domovinskom pokretu i tu nemam komentara. Podržavate li Hrvatsko protivljenje UN-ovoj rezoluciji o prekidu vatre u Gazi? To je malo dublji problem na ovako kratko pitanje. Prema tome, vi ste bili dole u Izraelu. U rezoluciji se nigdje ne spominje teroristički napad. U rezoluciji se nigdje ne spominje Hamas. I mi bi se sada šta trebali opredijeliti? Jesmo li između terorizma ili smo između Izraela, Amerike, euroatlantskih integracija? Mislim da mi je žao palestinskog naroda koji je žrtva te Hamasove terorističke ideje i ideologije, koja ne želi razgovarati, koja ne prizna drugu državu. Prema tome, ajmo jedanput biti iskreni i otvoreni. Ja mislim da nitko normalan ne može stati na stranu terorizma. Za kraj, slučaj Agrokor očito će imati međunarodni sudski epilog. Naime, sad je jasno, Hrvatska će pred međunarodnom arbitražom biti tuženik zbog oduzimanja navodne privatne imovine obitelji Todorić, koji traže odštetu, spominje se čak 7 milijardi eura. Ajmo biti tu isto realni i plastični. Prvo, ovo je tek sudska odluka da taj sud ima ingerenciju da može odlučivati o tome slučaju. Što se tiče, meni bi najžalije bilo da sutra neki dug ili neki sudski proces mora past na leđa poreznih obveznika. Moj stav da nije trebalo ići u lex specialis, lex Agrokor, da je to trebalo napraviti kroz predstečajnu nagodbu, kao da mi je i čudno da kompanija koja je sama rekla da je bila u financijskim poteškoćama, da je bila u predstečajnom procesu, da je od nekud je napuhana vrijednost 7 milijardi eura. Prema tome, dosta je tu stvari koje mi ne znamo i ne bi bilo dobro da sada populistički o tome nešto pričamo ako sam meritum ne znamo, a i proces je još u tijeku i teško ga komentirati. Da, malo je činjenica da je Hrvatska uložila na to da ne bude u ovoj poziciji. Čuo sam preko 1500 predstavki i žalbi, sve su odbijene. Pa naravno da su odbijene, zato jer vjerojatno i taj sam lex specialis se mogao napraviti kroz zakon o predstečajnoj nagodbi, pa prema tome ostavimo sada sudu. Ja nemam tu nikakvog favora. Ne bih želio da se dogodilo u Hrvatskoj da je politika oduzela privatnu kompaniju vlasniku, ali ajmo pustiti taj sudski proces da dođe do kraja pa da ćemo vidjeti, a onda će sigurno oni koji su doveli do toga morati odgovarati. Gospodin Vukas, hvala na gostovanju u Studiju 4. Evo, s vama smo podijelili, odnosno analizirali ste ove najnovije aktualne teme u Hrvatskoj. Hvala.